Ustavni je sud odlučio. Nakon što su građani na referendumu 1. prosinca odlučili kako žele da se u Ustav unese odredba po kojoj brak životna zajednica žene i muškarca, Ustavni sud je donio odluku o promjeni Ustava. Odlazimo do Markova trga gdje nas čeka Katarina Periša Čakarun. Katarina, kakvu je odluku donio Ustavni sud? Sanja, 12 sudaca Ustavnog suda odluku je donijelo jednoglasno. Svoju su odluku obrazložili na, evo ovdje, 12 stranica. Ustavni sud jasno kaže: brak je životna zajednica žene i muškarca, žene i žene ili muškarca i muškarca. Pojednostavljeno, ustavni sudci zapravo tom posljednjom formulacijom žele postići svojevrsni društveni balans. A jesu li uspjeli u tome, to je već pitanje, jer ova tema podijelila je Hrvatsku i na površinu izvukla sve različitosti u društvu, sve one ideološke, svjetonazorske, političke razlike i teško da one jednostavno preko noći mogu nestati. Puno je reakcija na ovu odluku Ustavnog suda. Predsjednik države i vlada smatraju da odluka nije neočekivana. Tomislav Kalausek prikupio je reakcije. Odluka Ustavnog suda nije previše iznenadila ni protivnike, ni zagovornike inicijative. No šef saborskog odbora za Ustav, koji je uporno odbijao poslati referendumsko pitanje na ocjenu ustavnosti, danas šuti. Ne. Odluka Ustavnog suda je ovim potezima ohrabrila demokraciju u Hrvatskoj i spriječila i zaustavila govor mržnje. Građanska inicijativa U ime obitelji imala je razloga za otvaranje šampanjca. Vrlo smo zadovoljni kao građanska inicijativa U ime obitelji. Automatizmom, kao što je rekla predsjednica Ustavnog suda, koji mi cijenimo i poštujemo i mislimo da je jako kompetentan, je rekla da je automatizmom odluka građana na referendum ulazi u Ustav. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti, ugodan nastavak večeri.